James Allen, 2. listopada. Kad osoba koju se smatralo stabilnom i koja je samo sebe smatrala stabilnom, iznenada padne u težak grijeh uslijed velika iskušenja, sagledamo li skriveni misaoni proces koji je doveo do njezina pada, otkrivamo da pad nije bio ni iznenadan, ni bez uzroka. Pad je tek dovršenje procesa, krajnji rezultat onog što je započelo u umu, možda i prije mnogo godina. Čovjek je pogrešne misli dopustio ulazak u svoj um, a zatim je drugi i treći put srdačno dočekao i dopustio je da se ugnjezdi u njegovu srcu. Postupno se naviknuo na nju, njegovo je milovao i pazio i tako je ona rasla, dok na posljedku nije postala toliko snažna i silovita da je privukla priliku koja joj omogućava izbijanje van i izražavanje u obliku djela. Sav grijeh i iskušenja prirodni su rezultat pojedinčevih misli. Dobro pazi na svoje misli, čitatelju, jer tvoje današnje najskrivenije misli postaju tvoja buduća stvarna djela.